Kornati. Krajem ledenoga doba, u vrijeme kad se morska razina značajno podigla, nastali su čudesni Kornati. 150 otoka raznih veličina, najgušći su arhipelag u Sredozemlju. Neiscrpan izvor divljenja ljepoti i moći prirode, ali i poštovanja prema ljudskoj odvažnosti, izdržljivosti i tisućljetnom naporu. Otkad su se oblikovali kao skupina otoka, Kornati su osebujna geografska cjelina, u kojoj je bilo moguće opstati samo uz mnogo uloženoga truda. Dugi niz stoljeća ljudi su se u njima oslanjali na izrazito bogato podmorje, na veća plodna polja i krčevine. Otoci su nudili pašnjake za stoku sitnoga zuba, a paljenjem zaraslih travnjaka te namjernim i nenamjernim požarima kornatski krajolik ogolio i postao onakvim kakvim ga danas poznajemo. Pitka je voda stanovnicima Kornata bila velika briga. Na prirodnim ili umjetno stvorenim nepropusnim slojevima gline u krškim udubljenjima nastajale su lokve, koje su služile za napajanje stoke, polijevanje vinograda, a po potrebi i za gašenje požara. U nedostatku prirodnih izvora slatke vode koristila se ona bočata iz krških jama, nastala akumuliranjem oborina nad slojem mora. U takvim jamama pronalaze se krhotine keramičkog posuđa, tisućljetne starosti, a špiljski ukrasi u njihovoj unutrašnjosti svjedoče o vremenu kad vode u njima još nije bilo. Pitka se voda od davnine akumulirala i u rijetkim cisternama, koje su uglavnom još uvijek u funkciji. Najveća od njih izgrađena je početkom 20. stoljeća u Kravjačici, kako bi zadovoljila potrebe kornatskih ribara. Dinamična kornatska prošlost, osim u pisanim izvorima, ogleda se i u kulturnoj baštini i svih vremenskih razdoblja. Posebno je dojmljiva kasnoantička utvrda Tureta, koja poput vječite kornatske zaštitnice nadzire dio Kornatskoga kanala. No prava zaštitnica Kornata već je stoljećima Sveta Marija, Gospe od pohođenja, kojoj je danas posvećena mala crkva u Tarcu, nastala na temeljima građevina iz doba ranoga kršćanstva. Sudeći prema arheološkim nalazima, ljudi su Kornate od prapovijesti koristili, ali se nikada nisu na njima stalno nastanili. Jedino trajnije ribarsko naselje nastalo je u 16. stoljeću na otoku Piškeri. Najveća prirodna posebitost arhipelaga svakako su kamene krune. Geološki gledano, riječ je o tektonski oblikovanim strmcima na otocima, čiju vanjsku stranu oblikuje otvoreno more. U krajoliku se iz daleka raspoznaje i takozvana kruna odopata, kameni vijenac nad južnim rtom najvećeg otoka Kornata, koji je vodio pomorce, a možda i samim Kornatima nadjenuo ime Inkoronate. Kristalno čisto Kornatsko more odlikuje se raznolikim morskim staništima, a time i obiljem biljnih i životinjskih vrsta, koje su mu osigurale mjesto u europskoj ekološkoj mreži Natura 2000. U njemu su zabilježene 353 vrste algi i 3 vrste morskih cvjetnica, te 850 vrsta životinja, među kojima 61 vrsta koralja. Pri plovidbi Kornatskim morem poželjet će vam sreću dobri dupini, koji pripadaju najčešćoj, ali i jedinoj vrsti nastanjenoj u Jadranu. Prema dosadašnjim istraživanjima, kornatsku populaciju čini 30 jedinki, prisutnih uglavnom u južnom dijelu arhipelaga. Susret s dupinima donijet će vam mnogo radosti i veselja, uz uvjet da ih ne ometate, već sa sigurne udaljenosti uživate u njihovoj dobrodošlici i igri. Jedinstven kornatski prirodni i kulturni identitet udobno je utočište svih posjetitelja, ali i iznimno osjetljiva i ugrožena stvarnost, koju, uz puno napora i truda, valja očuvati za budućnost. U tome nastojanju, godine 1980.
Otok Kornat i pripadajući mu otoci proglašeni su nacionalnim parkom, čija se uprava danas nalazi u Murteru, a kornatsko središte u najvećoj kornatskoj luci Vruje.